da budu tolerantni, da poštivaju druge i drugačije, da ne posižu za nasiljem, da radije iskoriste taj dan za otići u prirodu, otići na Mosor, otići na Marijan, na kupanje, neka dođu u Dubrovnik. Sve je bolje nego li upotrijebiti nasilje, a s tim će zapravo postići samo suprotan učinak. Umjesto da parada ima prostor u Splitu i u novinama i na televiziji jedan dan, učinit će to kao što se dogodilo i lani, da se o tom govori tjednima i mjesecima. Molim sve da doista budu tolerantni i da na ono što im se ne sviđa, a dobro je da im se ne sviđa, na one vrijednosti koje ne prihvaćaju, ipak odgovore kao kršćani, ljubeći i moleći za one koji su u paradi.